Poštovane gledateljice i gledatelji, dobar dan, dobrodošli u vijesti. Od 567 uzoraka obrađenih u posljednje 24 sata za područje Osječko-baranjske županije pozitivna su čak 194. Ukupno su hospitalizirane 72 osobe, 52 u KBC-u Osijek i 20 u Općoj županijskoj bolnici Našice, od kojih je 6 u respiracijskom centru. Jučer su otvoreni i dodatni kapaciteti u KBC-u Osijek, gdje je već smješteno 10 osoba. Nažalost, u posljednje 24 sata preminule su 4 osobe, a nijedna od njih nije bila cijepljena. Kada je riječ o učenicima, na području Osječko-baranjske županije pozitivno je 178 učenika. Iako je Ministarstvo znanosti i obrazovanja odluke o prelasku na online nastavu spustilo na lokalne stožere, u Osječko-baranjskoj županiji ne razmišlja se o mjerama koje će se odnositi na sve škole. I dalje će se isključivo promatrati i određivati mjere za svaku školu pojedinačno i to prema zahtjevu ravnatelja. Na kraju konferencije za medije rečeno je kako će se prema naputku Nacionalnog stožera od danas provoditi pojačan nadzor pridržavanja mjera. Vukovarski gradski vijećnici većinom glasova usvojili su zaključak o dostignutom stupnju razumijevanja, solidarnosti, snošljivosti i dijaloga među građanima grada Vukovara, pripadnicima hrvatskog naroda i pripadnicima srpske nacionalne manjine. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava istaknuo je kako je suradnja dva naroda na razini koja omogućava suživot, te se nisu stvorili preduvjeti za proširivanje prava srpske nacionalne manjine. Penavin zamjenik iz redova srpske nacionalne manjine Srđan Kolar tvrdi kako je ova odluka vrući krompir koju treba donijeti na nacionalnoj, a ne na gradskoj razini, a zaključio je kako u prethodnom razdoblju nije učinjeno ništa po pitanju poboljšanja odnosa između Hrvata i Srba u gradu Vukovaru. Vodstvo općine Vuka nastavlja obnavljati i širiti komunalnu infrastrukturu na svom području. Načelnik Damir Maričić ističe kako je isplanirana izgradnja nove dionice pješačkih staza koja će u prvoj fazi stajati 300.000 kuna, dok će se u nastavku tog etapnog projekta tijekom 2022. utrošiti ukupno oko 1 000 000 kuna. Općinu Vuka nedavno su obišli i predstavnici Hrvatskih voda i vodovoda Osijek kao financijeri i izvođači radova na širenju aglomeracijskog kanalizacijskog sustava na jugoistočni prsten oko Osijeka. A u sklopu provedbe projekta širenje mreže socijalnih usluga u zajednici aktivno u trećoj životnoj dobi, općinska delegacija boravila je i u partnerskoj općini Pirovac u Šibensko-kninskoj županiji, gdje su predstavljena pozitivna iskustva skrbi o stanovnicima starije životne dobi, osiguranjem prijevoza kombijem za svakodnevne potrebe te organiziranjem raznih društvenih radionica. Organizacija za društveni razvoj Dekolektiv u Osijeku provodi projekt Radius V. Projekt financiran iz Europskog socijalnog fonda koji će iznjedriti jedinstvenu metodologiju za sustavno istraživanje trendova volontiranja, a koje do sada nije postojalo na području Republike Hrvatske. Kroz 3 godine koliko se projekt provodi, cilj je kreirati i stvoriti poticajno okruženje za volontiranje na nacionalnoj razini, bazirajući se na metodologiji koja će mjeriti utjecaj volontiranja na društveno-ekonomski razvoj, ali i ostale parametre. Iz Dekolektiva ističu kako je poticanje dijaloga između bitnih dionika u društvu, a u to spada i politika, iznimno važna, a do sada su odradili i manja istraživanja, konkretno na temu kriznog volontiranja, pri čemu su se vodili primjerima COVID pandemije i potresa. Sport. Težak rezultatski poraz pretrpjeli su košarkaši Vrijednosnica Osijek u 7. kolu HT Premier Lige na domaćem parketu od momčadi vodećeg Splita. U najlošijoj ovosezonskoj izvedbi brokeri su izgubili rezultatom 66-104, dakle sa čak 38 poena razlike. Mlada osječka momčad mladog domaćeg trenera Marka Mandića jednostavno nije imala odgovor na silnu agresivnost, rastrčanost i šutarsku preciznost Splićana, pa se uvjerljivi poraz nije mogao niti izbjeći. Nakon 7 kola osječki su košarkaši na učinku od 3 pobjede i 4 poraza, što ih trenutno svrstava na 7. mjesto među 12 HT Premier ligaša. Sljedeću utakmicu Vrijednosnice Osijek igraju u petak 29. listopada, kada će u dvorani Jug 2 ugostiti momčad Šibenika. Sutra pretežno sunčano u kontinentalnoj Hrvatskoj, mjestimice uz jutarnju maglu, koja se ponegdje može zadržati i duže, osobito u istočnoj i središnjoj Hrvatskoj. Na kopnu će puhati slab vjetar, a jutarnje temperature zraka neće prelaziti iznad 5 Celzijevih stupnjeva, dok će najviše dnevne u kopnenim predjelima biti između 11 i 16 Celzijevih stupnjeva.
Poštovani gledatelji, to bi bilo sve od vijesti. Vidimo se i u Dnevniku od 18 sati. Doviđenja.